Dobar vam dan, dragi gledatelji. Na početku smo Blic vijesti Libertas televizije. Novo zaraženih od koronavirusa u Hrvatskoj je u posljednja 24 sata 890, a u Dubrovačko-neretvanskoj županiji 24. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas je ukupno 5519. Među njima su 574 pacijenta na bolničkom liječenju. Od toga su na respiratoru 32 pacijenta. Preminulo je 8 osoba. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji riječ je o 5 zaraženih muških i 7 ženskih osoba iz Dubrovnika, 5 muških i 3 ženske osobe iz Metkovića, jednoj muškoj i jednoj ženskoj osobi iz Mljeta, jednoj muškoj osobi iz Korčule te jednoj muškoj osobi iz Vela Luke. Izliječeno je 11 osoba, a u općoj bolnici Dubrovnik hospitalizirano je 9 osoba pozitivnih na koronavirus. U samoizolaciji su 504 osobe. Kako su i najavljivale, Dubrovačkoj općoj bolnici neke veledrogerije ispostavile su isporuku lijekova dok ne isplate dug. To su učinile čak 3 od 4 veledrogerije. Jasno, bolnica ima određene zalihe, tako da neko vrijeme još uvijek možemo raditi bez nekih teškoća. A rješenje nalazimo u komunikaciji sa ministarstvom i osnivačem županijom. Ne bi mogao preživjeti, samo je žalosno da se to ne plaća. Može postati dug, ali ne preveliki dug. Jer to je, prelazi granice sve. A lijekovi se moraju plaćati. Ja svoje lijekove koje uzimam, pored dopunskog, opet plaćam. Pa nije mi jasno zašto toliki dugovi su. Pandemija koronavirusa usporila je i radove na Pelješkome mostu, no Kinezi sada rade punom parom, pa je most počeo dobivati svoje prve obrise. U obilazak danas stiže i ministar Oleg Butković, koji će sutra boraviti u Dubrovniku. Pa vidite, službeno radovi su počeli u 7. mjesecu, dakle krajem 7. mjeseca 2018. godine. A onda prvi dio zapravo ozbiljnih radova započeo je početkom 2019. kada smo počeli sa ugradnjom, odnosno zabijanjem pilota za temeljem. Epidemiološka situacija nije pogodovala ni hotelijerima. Do datuma 18. listopada gostiju je u Dubrovniku prošle godine bilo oko 48.000, a ove godine samo 4.005. Lani je u ovo vrijeme bilo otvoreno 47 hotela, a ove godine samo 19. No neki hoteli bili su zatvoreni samo tijekom lockdowna. Nadali smo se malo boljim brojkama, ali sad ovako zicance gledano, unatoč svemu što se dogodilo, mislim, moramo biti zadovoljni. Mislim da se dobro i odradilo s obzirom kako je sve to izgledalo tamo negdje u 5-6 mjesecu. Mi smo negdje na, ne znam, sa prihodima na razini godine oko 10%, što je smiješno, ali dobro, nadamo se svakako sljedeća godina, da neke su prognoze da će biti sigurno bolje, negdje možda čak i do 50-60%, pa eto. To nas drži. Gost emisije na dnevnoj bazi danas je Ivan Maslač, direktor sektora komercijalnih poslova Zračne luke Dubrovnik, s kojim smo razgovarali o stanju na našem aerodromu, ali i općenito u zračnom prometu, koji je izravno pogođen korona krizom od samoga početka. Razgovor pogledajte od 16 sati i 30 minuta. S obzirom na povećan broj zaraženih pacijenata na razini naših emitivnih destinacija, opet došlo do pada, tako da smo otprilike negdje na 10-15% prometa u odnosu na prošlu godinu. Dakle, ukupno smo negdje na razini cijele godine, trebamo uz obzir siječanj, veljača i dio ožujka je bio normalan, amo tako reći, ali otprilike negdje na 13% ukupno od prošle godine. Nakon 3 ligaška kola vrijeme je za malo nogometne kup obaveze. U sklopu prvog kola od 18 sati u Gospinom polju susreću se Dubrovački Skver i aktualni prvak Olmisum. Ekipa koja igra svoj sistem igre sa 8 do 10 igrača, koja melje protivnika snagom i tempom, ekipa koja ima dobrog trenera, međutim mislim da ćemo svi mi mora nešto pitati. Ipak smo doma, ipak je jedna utakmica, ipak je to kup. Sutra će biti sunčano i čak malo toplije nego danas, slijedi vremenska prognoza. Do kraja dana pretežno sunčano, vjetar slab i umjeren, sjeverozapadnjak i jugozapadnjak. Najviša dnevna temperatura do 22 stupnja, temperatura mora 22.
Lapad, Mokošica, Gorica 20, Gruž 22, Župa Dubrovačka 21 Celzijev stupanj, Gruda i Cavtat 19. Korčula, Lastovo, Vidi, Metković 18, Vela Luka 20, Mljet 15, Ploče 17 Celzijevi stupnjeva. U većem dijelu zemlje sutra pretežno sunčano, povremeno s umjerenom naoblakom i još malo toplije. Slab do umjeren jugozapadni i južni vjetar tijekom dana će jačati, pa u gorju i na sjeverozapadu može biti jakih i olujnih udara. Jutarnja temperatura od 9 do 14 stupnjeva, najviša dnevna između 18 do 22. Na kraju smo Blic vijesti, hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Libertas Televizije.